Dobar vam večer, cijenjeni gledatelji, u temi dana petkom. Kao što ste mogli vidjeti u našim prethodnim informativnim emisijama, krizni porez, takozvani harač, ponovno je udarna vijest dana. Vlada i dalje ostaje pri stavu kako je krizni porez sukladan Ustavu. No većina stručnjaka, predstavnika sindikata i umirovljenika na današnjoj su savjetodavnoj sjednici Ustavnog suda ocijenili kako harač krši ustavna načela jednakosti i ravnopravnosti građana, pravi diskriminaciju među njima te da nije pravedan. Odluku o tome hoće li se harač ukinuti ili ne, Ustavni će sud donijeti najkasnije do kraja godine. Pozivamo vas da se u emisiju uključite pitanjima na broj telefona 060 385 385. Osim toga, podsjećamo vas i na anketno pitanje za koje također možete glasovati. Hoće li krizni porez pasti na Ustavnom sudu? O ocjeni ustavnosti ovoga zakona te o tome koja bi odluka mogla prevagnuti razgovaramo s našim večerašnjim gostom. On je profesor dr. Nedeljko Bosanac, redoviti profesor Osječkog pravnog i ekonomskog fakulteta. Dobro vam večer. Dobra vam noć vama i gledateljstvo vaše. Profesor Bosanac, prije samog ulaska u studio kazali ste kako uopće ne očekujete da bi se krizni porez mogao ukinuti i meni osobno, a i vjerovatno i sada svim gledateljima, srušili sve lađe. Slušajte, na čemu to temeljite? Posljedna stara izreka panem et circenses, kruha i igara. U Hrvatskoj su sada vremena koja zapravo više govore o igrama, a sve manje je kruha. Ono što se događa danas u Hrvatskoj sam najavljivao u prošlim mjesecima, a to je apsolutna kriza koja je zavladala sve segmente društva. To vidite naročito opredmećeno u Saboru za vrijeme rasprava koje se događaju u posljednje vrijeme oko Sabora. Ali vratimo se na predmetnu stvar. Ako govorimo o takozvanom haraču, prvo moram vam reći, ja ne mogu prihvatiti taj termin harač, jer je on nastao od onih koji sjede s lijeve strane, dakle od SDP-a. Ne samo zbog toga što su oni SDP-ovci, ne mogu prihvatiti, niti bi prihvatio da sjede s desne strane, oni koji su HDZ-ovci, jer jednostavno ne nalazim svrhu i smisao harača. Ja ću vas podsjetiti, harač su plaćali nekada ljudi nakon teškog, mukotrpnog rada onima koji su bili vlastodržci i okupatori prostora na tim područjima. Danas zapravo se plaća danak na promašeni politički sadržaj establishmenta Republike Hrvatske koje možemo nazvati danas slobodno vlastodržci u proteklom vremenu. Kako biste ga vi onda nazvali ako nije harač? Što bi bilo najbliže? Slušajte, ja nikako ga drugačije ne bi nazvao nego onako kako je on formuliran. A to je porez na sva primanja za spas proračuna, odnosno za spas Republike Hrvatske u financijalnom smislu. Dakle, što su izabrali postojeći vlastodržci? Izabrali su, to bi se moglo medicinskim rječnikom objasniti, izabrali su, kada boli glava, dali su tabletu za glavu, ali nisu otklonili uzrok. Dakle, dobili su na vremenu da spriječe totalne socijalne nemire ili socijalni udar i da na taj način amortiziraju nezadovoljstvo radništva, seljaštva i inteligencije, misleći da mogu u nastupajućem vremenu zapravo popraviti stanje. Znači, kažete, dobili su na vremenu, državni proračun se puni, do kraja godine, zapravo ovih nekoliko mjeseci koliko je zakon na snazi, državni proračun se nama punio sa 560 milijuna kuna. Danas smo na ovoj sjednici vidjeli dosta svađa, međutim nitko nije ponudio nikakvo konkretno rješenje. Imate li vi neko konkretno rješenje? Pa naravno da razmišljamo o rješenju. Ja mislim da svi misleći ljudi u ovom društvu razmišljaju o rješenjima. Međutim, imate jedan veliki problem u hrvatskom društvu. Misleći ljudi su marginalizirani. Danas se ističe politička elita. Politička elita je apsolutno neosjetljiva na radništvo, seljaštvo i inteligenciju. Daću vam jedan slikoviti primjer. Premijerka Jadranka Kosor se jako smije, a s druge strane imate u medijima radnici plaču. Seljaci plaču. Ma molim vas, nikada od 19. stoljeća na ovamo radnici nisu plakali. Radnici su nekada išli na policiju, išli su u proteste, gladovali su i nisu se plašili i rješavali su socijalno svoje probleme. Danas radnici plaču. Danas iza svakog radničkog bunta stoji hrvatska zastava. Pitanje je koje bi se moglo postaviti, je li radnici plaču zbog toga što vide da im se erodira država u kojoj su vjerovali, ili plaču zbog toga što su siromašni i što su osiromašeni. Ali samo želim još jednu nadopunu reći. Oko zahvaćanja iz svih primanja glede poreza u odnosu na rebalans proračuna. Gledajte, to bi se moglo istomačiti u jednoj rečenici. Ma gospodo vlastodržci,
nemojte liječiti radnike na taj način da ih izglađujete. Liječite sebe, jer krivnja je u vama, nije krivnja u nama. Svrha demokracije nije u tome da radnici plaču. Svrha je demokracije da radnici vjeruju. U što radnici vjeruju? Radnici vjeruju u parlament. U koga u parlamentu? U onome koga su izabrali i koji im je programom ponudio bolji život. Dakle, cijela svrha demokratskog društva je program sa zajedničkim nazivnikom bolji život za sve, ne samo za njih. Ono što držim da će se događati i dalje, naša premijerka će se vrlo brzo prestati smijati. Radnici će isplakati svoje suze. Poljoprivrednici neće moći zaorati svoje površine. Intelektualci će konačno shvatiti da gube narod. Intelektualci su upravo ti koji su se morali smjestiti između političkog establishmenta i naroda, kao svijest i savjest naroda, kao spasitelji naroda, kao tumači političkih odluka, a i kao najveći kritičari političke elite. Pogledajte političku elitu ako imate malo samo sastavnice političke elite u Hrvatskom saboru. Pa pogledajte, ti isti ljudi već 20 godina uvjeravaju hrvatske građane, hrvatski narod, hrvatsko radništvo, seljaštvo i inteligenciju, kako su oni tu da oni bolje žive. Tko ovdje bolje živi? Oni koji su u Saboru ili mi koji smo izvan Sabora? Tko je koga izabrao? Oni nas ili mi njih? Dakle, svrha demokracije da odgovaraju oni nama, a ne mi njima. A ispada, koristeći model nasilja kao osnovicu za model razvoja, da mi odgovaramo njima. Pa zar je moguće da se pojavi podatak da radnici ništa ne rade? Zar je moguće da radnici ostaju, i to proizvodni dio, da ostaju bez posla svaki dan? Postavljam pitanje. A onaj birački dio koji bira neprekidno ovu nesposobnu vlast u državnim i javnim službama, pa jeste li pročitali u posljednje vrijeme da oni dobivaju otkaze na svojim radnim mjestima? Hoćete da vam kažem podatak koliki je tehnologijski višak ljudi koji rade u državnim i javnim službama? 45%. Znate li koliki je to broj ljudi od 280.000 ukupno zaposlenih ljudi? Ogroman broj. Znate li koju kvalifikacijsku strukturu imaju ti ljudi? Srednju, višu i visoku. Kad ih otpustite s posla, znate li gdje će oni raditi? Nigdje. Znate zbog čega? Ugasili su tvornice. Dobro. Kako vi vidite zapravo razvijanje dalje, ne samo što se tiče kriznog poreza, nego općenito situacije u Hrvatskoj što se tiče ekonomskih prilika u sljedećih nekoliko mjeseci? Prvo, što se tiče izdvajanja iz primanja, moram odmah reći, ostavite vi svi nadu koji mislite da ćete dobiti povrat novca koji vam je oduzet modelom nasilja kao osnovica za model razvoja. Drugo, moram vam reći da se kroz medije provlači jedna apsolutni nonsens, a to je, ako se to i dogodi, da će dobiti samo onih 55.000 ljudi koji su predložili to sve skupa. Pa u čemu je svrha demokracije? Što Lincoln kaže o demokraciji? Pa šta se događa s nama? Pa znate što se s nama događa? S nama se događa to da smo 1991. godine, kad smo stvarali Ustav, zapravo nakon skoro 20 nepunih godina doživjeli to da smo kao sustav doživjeli slom. Pa šta se sad mora učiniti? Prvo, najdemokratskiji oblik ponašanja kada je država u kriznom razdoblju da promijeni odnose. Gdje se mijenjaju ti odnosi? Pa u Ustavu. Sad imate još jedno pitanje koje je vrlo problematično. Sad primijetite u posljednje vrijeme da se promjenama Ustave bave oni isti ljudi koji su 1991. godine pisali i stvarali Ustav. Mislim da su te dvije teme povezane neki